Ministarstvo znanosti i obrazovanja donijelo je odluku o financiranju projekata kojim je Zagrebačkoj županiji odobren maksimalni iznos bespovratnih sredstava za projekt Prsten potpore 5 u iznosu od 7 milijuna kuna. Projektom će se tijekom školske godine 2022-2023 osigurati 192 pomoćnika u nastavi i jedan stručni komunikacijski posrednik u 39 osnovnih i srednjih škola kojima je osnivač Zagrebačka županija. Ukupna vrijednost projekta je 8,24 milijuna kuna, a razliku od 1,24 milijuna kuna u svom proračunu osigurala je županija.